Uvaženi eminentni skupe, poštovani visoki dostojanstvenici islamske zajednice, narode Božiji. Čestitam vam ovaj dan i događaj, obnovu i otvaranje ove bogomolje i stavljanje iste na molitvenu upotrebu vjernicima islamske zajednice. Dobro nam je poznata radost. Dobro nam je poznata radost koja ispunjava duše i srce vjernika kod obnove starih i izgradnje novih bogomolja. Radost koja je neponovljiva i koja tihom, sveobuhvatnom, unutrašnjom snagom utemeljuje čovjeka u njegovoj ljubavi, odanosti i vjernosti prema Bogu. Bogomolja je mjesto gdje vjernik uvijek iznova sabira snagu za nošenje svog životnog bremena. Ukoliko je taj teret veći i teži, Bog mu daje dodatnu snagu i vjeru kojom on savlađuje sve životne poteškoće s blagodarnošću Bogu za njegovu dobrotu koju on obilato daje onima koji je u molitvi traže. U molitvenom zanosu vjernik vaja sve najljepše, najprefinjenije i tanane osjećaje svoga bića, vjeru, ljubav, nadu, trpljenje, uspostavlja svoj odnos prema Bogu i bližnjem, svakom čovjeku bez obzira na sve različitosti koje ljudi mogu imati među sobom. Zapravo, svi smo uvijek različiti, čak i djeca jednog oca, jer Bog uvijek tvori originale i nikada kopije. Sve pobrojane osobine su plod molitve, razgovora vjerujuće duše s Bogom. Iako je molitva moguća svuda i na svakom mjestu, ona se najjače i najintenzivnije doživljava u domu Božijem, mjestu molitve, bogomolji. Zato vjernik svoju bogomolju doživljava kao dragocjeni dar od Boga, koji mu je čovjek iz ljubavi i blagodarnosti prinio na žrtvu, kao najbolje i najsavršenije djelo koje je on mogao svojim intelektom osmisliti i rukama izgraditi. Bogomolje su zato najljepše i arhitektonski najvrednije građevine koje su ranije civilizacije i sadašnje vrijeme stvorile i ostavile čovečanstvu u nasljeđe. Savremeni čovjek ovoga vijeka i svih vremena koja dolaze mora se naučiti, ako je zaboravio, da poštuje bogomolje svih naroda i svake vjere. Bez tog kvaliteta u duši niko neće vidjeti Boga, jer uvažavajući tuđe, najbolje poštujemo svoje, poštujući Bogom danu različitost kod drugih, pa i vjersku, najjače afirmišemo svoju ličnost pred Bogom i ljudima. Još jednom čestitam ovu svečanost i želim da ova bogomolja uspješno produži svoju duhovnu misiju. Hvala.